Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Ja sam Robert Mihaljević, glavni urednik tjednika Podravski list i portala Podravski.hr. Ovo je moj osvrt na aktualne političke i svakojake druge događaje vezane uz grad Đurđevac i zapošljavanje supruge saborskog zastupnika i šefa Gradskog vijeća Đurđevca Željka Lackovića. Dakle, poslušajte. Bandićev saborski zastupnik, član Državnog sudbenog vijeća i predsjednik Gradskog vijeća Đurđevca Željko Lacković iznio je teške optužbe na račun Podravskog lista i njegovih čelnih ljudi. Ukratko, optužio nas je za medijski reket. Znate ono, novine traže lovu od političara koji dijele javni novac, a ako ne pristanu na ucjenu, onda te iste novine o njima, čuvarima javne blagajne, objavljuju sve najgore. Riječ je o vrlo ozbiljnim optužbama, pogotovo kad dolaze od nekog tko obnaša tako visoke i važne političke funkcije. Povod je prilično banalan. Podravski list je naime u ponedjeljak objavio da je Lackovićeva supruga dobila posao u Đurđevačkoj gradskoj knjižnici, a glavni urednik, moja malenkost, komentar o tome u svojoj redovitoj kolumni. To je za stvarnog vladara Đurđevca i važnog kotača u Bandićevu klubu zastupnika u Saboru bio dovoljan povod da nas nimalo biranim riječima optuži da ga medijski reketarimo. Odnosno, da od njega kaznenim djelom iznuđujemo novac. Da živimo u zemlji reda i pravne sigurnosti, Lackovića bismo sigurno tužili za klevetu i poslovnu štetu. Ovako, znamo da je to vjerojatno uzaludan posao. U zemlji u kojoj saborski zastupnik, koji je izabran na listi čovjeka optuženog za najteža kaznena djela, u Državnom sudbenom vijeću suodlučuje o karijerama sudaca i predsjednika sudskih institucija, a pritom je saborskim imunitetom zaštićen od kaznenog progona, to je već u startu zapravo bitka protiv vjetrenjača. Zato je jedino oružje koje nam još preostaje u toj borbi s rogatima javna istina, koja za Lacija nije nimalo ugodna. Krmeći o medijskom reketarenju, on primjerice kaže da je Podravskom listu iz gradskog proračuna za promidžbu i oglašavanje u 6 godina isplaćeno 363.000 kuna. Prava je istina, međutim, da je Podravski u tom razdoblju s gradom ostvario promet od 280.000 kuna bez PDV-a, a istodobno je u tih 6 godina ukupan prihod naše izdavačke kuće iznosio 57 milijuna kuna. Da pojednostavimo, promet s Đurđevcem, dakle, bio je tek 0,5% naših ukupnih prihoda. Toliko o tome. Lani u svibnju, uoči lokalnih izbora, Lacković kao gradonačelnik naprasno raskida ugovor s Podravskim listom. Povod? Nećete vjerovati. Naša izdavačka kuća njemu osobno nije htjela dati ono što je ultimativno tražio. Čak 90% rabata za izbornu kampanju. Da za vlastitu promidžbu plati 100 kuna, a da mu zauzvrat damo novinski prostor vrijedan 1000 kuna. I tu dolazimo do još jednog zanimljivog podatka. U 4 izborna ciklusa, 2 parlamentarna i 2 lokalna, Podravski list bio je najveći Lackovićev donator, a iznos tih donacija vjerojatno premašuje ukupan promet koji je naša izdavačka kuća ostvarila s Đurđevcem. Usput, Lacković nam još nije platio račun za promidžbu s posljednjih parlamentarnih izbora, na kojima je kao Bandićeva zamjena uspio uskočiti u Sabor. Osim toga, valja napomenuti kako je Lackovićev privatni odvjetnički ured punih 10 godina, sve do 2015. zastupao naš list u brojnim sudskim parnicama. Na tome je uprihodio ukupno 230.000 kuna bez PDV-a. Pametno me dosta. Reket. Da, riječ je o klasičnom političkom reketu. Onom kojim je Podravski list izložen već godinama i koji ima jednoznačnu poruku. Piši lijepo o nama ili nećeš dobiti ni kune. Kako uostalom drugačije opisati činjenicu da Đurđevac poslovno surađuje sa svim medijima i usput niti jedan nije objavio vijest o zapošljavanju supruge, osim s najjačim i najutjecajnijim Podravskim listom.
I kako je moguće da svoje oglase i natječaje objavljuje svugdje, osim tamo gdje bi ih po prirodi stvari vidjelo najviše ljudi. U Dlaku isti obrazac političkog reketa primjenjuje recimo i županijska vlast, koja godišnje na informiranje i medijsku promidžbu potroši, pazite sad, oko $500 000 kuna. I znate li tko jedini već 10 godina od toga silnoga novca nije vidio ni lipe? Slobodno zaključite, nećete fulati sigurno. No njihov je ključni problem da se Podravski list ne da reketariti. Da će, za razliku od drugih lokalnih medija, objaviti vijest da je Lackovićeva supruga dobila posao u gradskoj knjižnici. I da će se jedini to usuditi nazvati pravim imenom. I činit će to zato jer ima čvrst i iskren poslovni ugovor sa svojim čitateljima, koji će, kao i uvijek, dobro znati tko tu koga reketari.